Pa dobro, malo sam se šalio, ali ne na kineski račun. S njima pokušavam uvijek ozbiljno i razumno, svjesan da, da su to što jesu. Velika nepregledna sila koja može biti samo jača i s kojom je pametno biti dobar ako se može i surađivati. Ovo naravno nije njihov projekt, dakle to je evropski novac, naš novac, a kineska tvrtka je dobila posao na transparentnom natječaju. Međutim, bojim se da je to zadnji put da su ga dobili, s obzirom na situaciju koja je trenutno u svjetskim odnosima i geopolitici. Tako, to je bila jedna gesta otvaranja Europske unije, kako je teško zamisliti u Kini, da bi na nekom kineskom projektu neka njemačka ili hrvatska firma dobila ovakav posao. Kinezi su ga odradili izvrsno i svaka im čast. Međutim, ono što je bilo interesantno, da smo jučer slušali kineskog premijera, što je meni bilo s jedne strane drago čut, doduše ne znam kad je ta izjava snimana. Nadam se da nije za Božić. Možda je za Božić. Dakle, ona je izrečena u tonu koji nimalo ne asocira stanje u kojem se nalazimo. Ja sam slušao, ja koji sam dijelio hrvatsko državljanstvo ruskim disidentima za inat Putinu prije 10 godina, da sam nekakav ruski čovjek i sad se pitam koji ljudi su doveli kineskog premijera da nam govori u sred ove krize. Sa Amerikancima se sigurno nisu konzultirali, niti sa NATO partnerima. Jer oni na to ne gledaju naklono, ali ja podržavam takav način razmišljanja, samo ukazujem da je potrebno biti dosljedan onome što se govori i radi. Dakle, da mi je neko rekao prije 3 tjedna da će nam se obratiti kineski premijer, to inače zemlja koja podržava Rusiju u njezinom napadu na Ukrajinu i smatra tu agresiju legalnom, ja bih rekao, ajde da vidim, evo sad sam vidio. Prema tome, na jedan način palo s gore, ali malo u here, ne. Mislite da to nije baš diplomatski onda mudro? Nema tu diplomatski, to su državničke odluke. Dakle, premijer je donio takvu odluku. Ja komentiram, ne osuđujem je. Neke druge stvari osuđujem i prozivam i smatram ih štetnima za Hrvatsku, ali ovo jučer je bilo zanimljivo. Dakle, meni je drago biti dobar s Kinom. Nama Kina nije problem, nama, našoj hrvatskoj državi i naciji, kakav Kina jest problem Amerikancima i nekim drugim državama, nama nije. To što smo u NATO-u ne znači da ćemo slijepo na svakoj stopi globusa pratiti politiku najjačih članica NATO-a, to odmah mogu reći nećemo. Možemo biti solidarni, nećemo previše drmusati brod ili most, ali imamo svoje interese. Ja sam bio među onima koji su, kada je krenula ona inicijativa 16+1, gdje je Kina okupljala sve nove članice ili buduće članice Europske unije s istoka, ne, gdje je bila i Hrvatska, tu se i Srbija pojavljivala. Ja sam bio rezerviran, jer sam smatrao da je to jedan neobičan oblik dolaska Kine usred Europske unije. U trenutku kad Hrvatska ulazi u Europsku uniju, na kraju krajeva svi ti novci, mislim, ovo nije bila kineska investicija, ovo je, kao što sam jučer rekao, naš skupo plaćeni novac u velikoj mjeri, bez obzira na 85-15 iz europskih fondova. Ali uvijek sam pokušavao nekako držati neku ravnotežu. Države koje su bile, kao Litva, najrazdraganiji domaćini, su sad istupili s te inicijative. Dakle, uvijek treba imati neku mjeru, to nije lako, to najlakše reći. I sam se uhvatim puno puta da nisam vjeran ono što govorim, naprosto se događaj drugačije odnesu. Ali evo, dakle, jučer je bilo meni dobro vidjeti kineskog premijera kako nam se obraća u govoru za koji ne mogu utvrditi kad je snimljen. Ako je snimljen ovih dana, super. Ako je snimljen za Božić, opet dobro. Ali u međuvremenu se nešto dogodilo, nešto oko čega je bilo dosta nesmotrenih, katkad i suludih optužbi jednih prema drugima, bickering, upiranje prstom, pa sad da podučemo lagano crtu gdje ko. Dakle, sve što radim, radim u punoj vjeri i prosudbi da će biti dobro za Hrvatsku. Ili barem da neće biti štetno. To je to. Inače, jučer je bilo okej. Okay. Jedino što su u onom filmiću, mislim, stvarno, brate, mislim sad ono, to je ta razlika između sitnog i sitnijeg. Dakle, ne možeš biti tako sitan i ne pozvat na audijenciju, odnosno na ceremoniju na kojoj su bile stotine ljudi, mislim, po nekim kriterijima. Odbilo je puno stranačkih ljudi, jel tako, da. A ne pozvat čovjeka koji je sve to radio. A to je Edo Kos, ne. To je čovjek čije ime ovdje imam potrebu istaknuti, jer on hrvatska javnosti ne znači puno, ali on je bio direktor Hrvatskih cesta. Kada je određen izvođač, odnosno ne izvođač, nego projektant. To je inženjer
Pippenbacher iz Slovenije. Dakle, velike stvari su odradili tehnički i politički ti ljudi.